Najstarija ukrajinska grko-katolička crkva u Hrvatskoj, crkva pokrova Presvete Bogorodice u Bukovlju, sagrađena davne 1910. godine, konačno je doživjela svoju prvu temeljitu obnovu. Nagrižena zubom vremena, no i ožiljcima rata i potresa, još uvijek bez statusa zaštićenog kulturnog dobra, ova je crkva, inače filijala Slavonsko-brodske grko-katoličke župe Uzvišenja Svetoga križa, uz pomoć i na radost ovdašnjih vjernika katolika dobila novo ruho zvonika, krovište i novi križ na vrhu kupole. Krovište smo sanirali, sanirali smo zvonik naše crkve koji su bili u najgore situaciji, osobito ova kupola gore, drvena konstrukcija je izuzetno u lošem stanju bila, tako da smo presretni da sad naša Bogorodica, čiji blagdan pokrova, slavimo zaštite, ima i ona svoj krov nad glavom i za, nadamo se, buduća vremena. A u povodu završetka prve faze obnove, vjernici su se okupili u svojoj crkvi u kojoj župnik Aleksandar nakon mjesec i pol dana stanke predvodio liturgijsko bogoslužje Svetog Ivana Zlatoustog, upravo na spomendan ovog velikog naučitelja crkve, patrijarha Carigradskog iz 4. stoljeća. Uvijek idem, svaki puta idem najprije u našu crkvu, na svetu misu i onda dođem ovdje još i dovršim tu. Raduje se Bakaruža na ovome ruhu drevne grko-katoličke crkve i kaže moli se Bogu da se obnova i nastavi. I trebalo je, ovo je baš trebalo napraviti jer je već i krov procurio i jako je bilo već svašta, kako kažu, što nije dobro. Trebalo je i tako i dali smo nešto i dara i još evo mislim dati sigurno nije dovoljno jer to je sve skupo sada. I hvala svima i onima koji su radili i velečasnom puno hvala što se poduzeo, zato nije to lako. Nije to lako za ovo skupoću i tako. A vama će vjernicima to puno značiti? A kako ne? A, bit ćemo presretni. Presretni, još ako može bude moglo iznutra i još bolje. To je jako veliki značaj, znači crkva je 1910. napravljena, evo punih znači 110 godina, jer ovdje dolaze i mještani Bukovlja koji su Hrvati na misu i uzeo ujedno Ukrajince. Tako da je to velika stvar za ukrajinsku zajednicu u Republici Hrvatskoj i sve stanovnike Bukovlja i okolnog Broda. Crkva je kao građevina Božji hram u kojemu se vjernici okupljaju na slavljima sakramenata, svetim misama, liturgijskim bogoslužima, duhovnim obnovama i svetoj pričasti. No bez vjernika zidovi crkava i hramova koliko god ih obnavljali ostaju hladni. Stoga je važno da se okupljamo oko oltara jer vjernici su živa Kristova crkva. Istaknuo je u prigodnoj propovjedi župnik Aleksandar te izrazio nadu da će se crkva u Bukovlju nastaviti obnavljati. Sad sljedeća faza bi bila isušivanje zidova. Dakle, jako je nagrižena kapilarnim vodama, zidovi su do pola skoro mokri, vlažni i to je najveći problem trenutačno još te crkve. Kad se to riješi, onda ćemo moći ići na ove kozmetičke zahvate, kao što je fasada, kao što je unutarnje uređenje i ovaj same interijera same crkve. Dosadašnje radove koji će koštati sigurno više od 100.000 kuna pomogla je financijski Stolna križevačka eparhija, ali i sami vjernici i donatori. Nas je ovdje nažalost ostalo jako malo u Bukovlju, ljudi koji su grkokatolici, međutim imamo dobru potporu domaćeg stanovništva i rimokatolika i mnogi od njih dolaze u našu crkvu, zajedno dijelimo rado slavljenja liturgije po istočnom obredu i evo i oni su puno, puno tu svojim zalaganjem, trudom, molitvom učinili da evo i ova faza sad bude gotova, a sad polako ćemo krenuti dalje koracima kakvim budemo mogli. Da ju dovedemo do stanja da je uistinu reprezentativna s obzirom da je to najstarija trenutačno tu naša ukrajinska grkokatolička crkva koji su naši doseljenici došavši ovdje početkom 20. stoljeća u ovaj područje Bukovlja i okolice sami gradili i evo nama ostavili u baštinu tu crkvu. Vjernici apeliraju na nadležne da crkvu zaštite, odnosno daju joj status zaštićenog kulturnog i sakralnog dobra. Pa mi smo evo u procesu njene zaštite i to je tako proces dug. S jedne strane pridali privremenu zaštitu, dali ovo, ali sa sobom nosi također i druge neke elemente koje onda treba zadovoljiti s obzirom na zaštitu crkve. Evo mi smo ono učinili što je najpotrebnije da je sad na ovaj način a sada za dalje ćemo vidjeti. Ona ulazi u tu kategoriju zbog godina da ima mogućnost statusa takvog, međutim vidjet ćemo kako će se to dalje razvijati. Puno je sakralnih elemenata koji svojom starošću, ali i očuvanošću kao nijemi svjedoci vremena i povijesti, crkvi daju predznak posebnog značaja, poput jedinstvenog svetohraništa starog između 100 i 300 godina,
koje je obnovljeno zahvaljujući općini Bukovlje i načelniku Davoru Petriku. Zatim izvornog metalnog križa s vrha zvonika, kao i restauriranim stoljetnim ikonama koje krase i sakrivaju pukotine na zidovima unutrašnjosti crkve. U biti to su starine koje je naša župa posjedovala, pa smo sad, budući da smo malo to obnovili, onda smo i malo ukrasili sa tim starinama, tako da za buduće ćemo vidjeti kad se budu sanirali unutarnji zidovi i kada to se riješi stanje, onda ćemo sigurno još ljepše nadati se da to bude stvarno reprezentativno, još ljepše urediti. U tome pomoći možete svi. Dobrodošla je svaka donacija, jer nastavak obnove iziskuje puno i materijalnih ulaganja, ali i truda i vremena.